Dakle, uzgoj vodenog bilja po akvarijskim uvjetima. Akvarijsko bilje je vodeno bilje. Tako je prilagođeno životu u vodi. U trgovinama ćemo vrlo često naći terarijske biljke i biljke koje nisu predviđene životu u vodi. Izdrže nekoliko mjeseci i propadaju. Čak i ako ste laik, prilično jednostavno ćete vidjeti razliku. Vodene biljke su mekše. One su predviđene da im voda drži lišće, znači ne padaju, ne povijaju se pod vodu. Za razliku od kopnenog bilja koje mora imati taj svoj tugor koji ga drži u zraku. Vodeno bilje zauzima prilično veliki dio u tom carstvu bilja. Podijeljeno je u 40 redova, 103 porodice i 440 rodova. Od toga nije sve pogodno za držanje u akvariju. Većina ili ne može preživjeti u tim našim akvarijskim uvjetima koji su cijele godine konstantni, ili jednostavno raste prevelika. Bilo ga i preružno, jednostavno ga zato ne mećemo u luk. Evo, tu se popis redova u kojima se nalaze akvatičke biljke. Ah, na brzinu nije nešto. Pretjerano bitno, čisto malo da vidite koliko toga ima. Dio tog vodenog žilja, odnosno tih vodenih cvjetnica, su prvo se razvile na kopnu. I zbog geoloških uvjeta su se vraćale, znači zbog poplava, mijenjanja u klimi, su ponovo postajale vode. Pa tako neki znanstvenici tvrde da su neke između 222 puta i 271 put tokom povijesti išle natrag u vodu i van, znači izuzetno prilagodljive. I pronađeno je prije nekakvih 7-8 godina prvi fosilni nalaz biljke cvjetnice koja se paralelno sa cvjetnicama na kopnu razvijala u vodi, što se dok prije par godina smatralo da nije takvih biljaka bila. Arachnofructus. Evo, to je u Kini pronađen fosil dotične biljke i njezin izgled kako bi izgledala da je danas moguće ju pronaći. Zašto vam pokušavam reći da su se različito razvijali? Često se na forumu počnemo svađati oko toga da li nekako svjetlo odgovara biljci, jedno je treba ovo, jedno je trebalo. Različite biljke imaju različite biokemijske puteve, jednostavno zato što su ih razvile u evoluciji drugačije. I svi ti biokemijski putevi kod vodenog bilja nam još uvijek nisu poznati. Prema tome sasvim lako je moguće da će vodeno bilje koje je od početka raslo u vodi iskoristiti neke osobine svjetla koje prodire kroz vodu, što vodene, što kopnene biljke neće iskoristiti. Većina znanstvenih istraživanja je rađena na kopnenom bilju, prvenstveno zato što je financijski isplativo. Ovim se biljem bavimo mi kao akvaristi ili ga povremeno treba uništiti da se riješe vodeni putevi i pročisti. Većina, odnosno jedan dio tog vodenog bilja, cijeli svoj život provede u vodi. To su porodice Camembert, Gentilije, Egerije, više manje svi znate. Druge su dio godine pod vodom, dio godine na suho. Kriptoporine i Echinodorus. Od tih kriptoporine će u vodi biti takve kakve jesu, gotovo nikada neće cvasti. Dok za razliku od Echinodorusa koji će cvasti, izbacit će svijet iznad vode i normalno će cvasti i u našim akvarijskim uvjetima. E sad, te biljke koje su dio godine u suhom, dio godine na vodi što ih imamo u akvariju, jako su dobro prilagođene i mogu cijelu godinu bez problema cijeli svoj životni vijek živjeti pod vodom u našim akvarijima. U svom bavljenju s biljem naišao sam na jedinu vrstu koja mi stvara probleme pod vodom. Odnosno ne meni nego svima koliko sam pratio po forumu i vani kontaktirao s ljudima. Aponopetet madagaskeniensis. Vjerojatno ga većina zna, to je ona lijepa čipkasta biljka. Dakle, on će izdržati pod vodom godinu i pol, ako su idealni uvjeti dvije godine, i nakon toga jednostavno propada. Njega treba nakon godinu dana vaditi van iz vode i držati ga na suhom njegov polje, ako se nekad sretete s njim. A opet to jednostavno ne vrete pronaći na forumima, stranima, niti kod nas koliko. Neki vele dovoljno je 3 mjeseca, držati ga neki 6 mjeseci. Ja se nisam s tim zamalio, jednostavno mi se činilo previše posla i prekomplicirano. Dakle, bolesti pod vodom su vrlo rijetke. Uglavnom su to problemi različitih deficita. Sad, ili su ti deficiti apsolutni, što znači da zbilja nekog elementa nema ili su relativni,
današnje vrijeme vrlo često, jer filamo biljke s jako puno ugljik dioksida i sa svjetlom i rastu puno brže nego što mogu neki element ugraditi u svoje tkivo, ili jednostavno pomanjkanje nekog drugog elementa dovodi do nemogućnosti apsorpcije ovoga. Zadnje vrijeme isto tako sam primijetio da se javlja kod nekih biljaka i bakterijske bolesti pod vodom, međutim vrlo su rijetke i kod pojedinih vrsta. Tako nitko nije s tim se još ozbiljnije bavio koliko znam. Kad probamo to bilje uzgajati na suho, pošto nam sve ovo u trgovine dolazi uzgajanje na suho, bolesti su neminovne. Imamo jednog kolegu sa forma koji je probao ozbiljnije to uzgajati u plastenicima, doslovno sve bolesti koje se javljaju u uzgoju cvijeća su mu se počele javljati na vodenom bilju koje je uzgajano na suho. Znači, krpa, insekticida, fungicida, sve živo napada. Također, kod uzgoja na suhom se javlja i problem prignojanja tog bilja, jer mi možemo vodeni stup pod vodom jako dobro prignojiti, a ovdje kad su na suhom su ovisne samo o hrani koju će uzeti preko korijena. Puževi. Dakle, stalno se ljudi žale na te puževe. Stalno imaju puževe, puževi jedu biljke, hrpa koje kakvih problema. Svi naši akvarijski puževi, prvenstveno biljožderi, ovi sitni čast jabučarima, oni su jedna druga priča. Većina tih puževa nisu biljožderi u pravom smislu riječi. Njima je na bilju interesantna gljivica. Sve bilje naše pod vodom ima hrpu gljivica, o čem se uopće ne priča niti na forumima, niti nikako iz akvarističkoj literaturi. I oni prvenstveno jedu i napadaju te gljivice. Znači, ako su na puževi navalili na biljke, bilje je bolesno, nije potpuno zdravo. Pušće izuzetno rijetko, ako nema baš ništa drugo za bolest, a to je vrlo rijetko, počet glodat bilje. Čak zdrave biljke luče dosta tvari koje puževima onemogućavaju da ih napadaju. Još jedna stvar važna kod puževa, kad kreiramo taj akvarij kao ekološki sustav, treba nam nešto da ga održava. Izmet riba se, nakon što ga puževi pojedu, oni krenu jest taj izmet riba, razrasne ga i obogati ga bakterijama još dodatno iz svog probavnog sistema i puno brže propada. Dakle, puževe ostavite, otvari ono što možete počistiti rukama, ne idite na nikakva trovanja, ne idite na to da ih probate s baterijama 9 volti, davite, ne znam skupo malo ne, ljudi ne iđu. Par riječi o bilju u trgovinama. Stanje s biljkama u trgovinama se jako popravilo zadnjih par godina i većina trgovaca pokušava im dodati ugljik dioksid. Međutim, zbog tih bazena koji su takvi kakvi jesu, jednostavno ne mogu. Prvi bazen i dobije još nešto tog, a onda većina ima riješeno dalje one kaskade. Na tim kaskadama više od ugljik dioksida ne ostaje ništa. Jedan problem. Drugi problem, to bilje nam je i tropika i svi uzgajivači bilja vani su ga odvojili na suho. Im ga je lakše, nemaju problema s algama, nemaju problema s hrpa drugih stvari, špricaju ga protiv bolesti, uvjeti su sterilni, lakše im ga je uzgojiti na suhom i kao tako ga uzgaja. Bilje koje je uzgojeno na suhom mora se preći na vodeni oblik. Za to mu je potrebna energija. E sad, to bilje malo ga ima skorjenim, dođe dosta ga i samo kao reznice, mora svoju unutarnju energiju trošiti. I u dućanu ona troši energiju, ne može ju nadoknaditi jer su uglavnom i uvjeti svjetla preslabi da bi mogla se normalno odvijati fotosinteza. Ta biljka je vrlo oslabljena. I onda je dovučemo doma, utovarimo u akvarij i krene priča, biljke se u početku ne smiju gnojiti. To je zgodno, pobijete ono sve što ne bi preživiti, još kad mu ne date hranu, ne podnojite ga, ne date mu ugljik dioksida, znači sve što je malo bolesno potrujete. Ne, bilje treba gnojiti od prvog dana zato što mu morate dati jest. Morate mu dati ugljik dioksid, morate mu dati svjetlo. I još jedna greška,